Prva priča danas vodi nas u Brisel. U Europskom parlamentu sjedi 751 zastupnik, a iza svakog od njih stoji cijeli tim ljudi koji mu pomažu u svakodnevnom radu. Svoj kabinet ima i predsjednik Europskog parlamenta, a u njemu se odnedavno nalazi i jedna Hrvatica, 27-godišnja Mateja Juretić iz Rijeke. Mateja je u Brisel stigla prije 4 godine na studij političkih znanosti i vanjskih europskih poslova. Istovremeno počela je stažirati kod eurozastupnice Biljane Borzan. Bila je i u uredu malteške eurozastupnice Mirjam Dali, a nakon uspostave novog 9. saziva postala je najmlađom asistenticom predsjednika u povijesti Europskog parlamenta. Najmlađa sam u kabinetu i evo našla sam se u jednoj lijepoj poziciji. Mislim, ovo je najviše što mogu doživjeti u svojih 27 godina. U kabinetu predsjednika Davida Marije Sassoli bit će naredne 2,5 godine, koliko na raspolaganju imaju socijaldemokrati. Njeno radno vrijeme proteže se od jutra do mraka, a obzirom da je Brisel konstantno kišovit, to joj ne pada teško. A i vikendi su ipak slobodni, dodaje simpatična Mateja, koja se aktivno služi s čak 5 jezika. Sva edukacija kroz koju sam prošla i kako sam jezike gurala još od malih nogu, mislim da se sad ovo napokon isplatilo i jedino se mogu zahvaliti svojim roditeljima i svojim mentorima koji su me uvijek uspjeli pogurati u dobre pozicije i stvarno sam zahvalna. Mislim da mi to možemo, mislim, mladi smo, energetični i na kraju dana mi možemo donijeti neku novu perspektivu osobi za koju radimo i zašto ne. S ovakvim životopisom već su joj otvorena sva vrata, no s planovima za budućnost ne želi brzati. Veseli što ne isključuje ni povratak u Hrvatsku. Bilo bi mi drago raditi u hrvatskoj politici, bilo bi mi drago raditi ovdje u Briselu, otvoriti ta evropsko pravo, ali vidjet ćemo što budućnost donese. Na kraju dana ja tek imam 27. A jedno je ipak sigurno, za ovu ćemo Riječanku sigurno još čuti.